Susret s drugom osobom, pa tako i s potencijalnim partnerom, u svojoj srži je uvijek i susret sa samim sobom. Ove duboke riječi Carla Junga otkrivaju istinu koju mnogi muškarci nikada ne uspiju shvatiti. Jeste li se ikada zapitali zašto neki muškarci, bez obzira na njihov fizički izgled, društveni status ili materijalno bogatstvo, imaju tu neopisivo snažnu privlačnost koju žene instinktivno osjete? Onu magnetsku kvalitetu koja ne djeluje kao naučena tehnika ili manipulacija, već kao prirodna aura koja privlači žene na dubokoj, gotovo arhetipskoj razini. Današnja kultura preplavljena je površnim savjetima o zavođenju, od specifičnih tehnika razgovora i govora tijela, do strategija na društvenim mrežama i aplikacijama za upoznavanje. Ali svi ti savjeti promašuju suštinu, jer ono što zaista privlači ženu muškarcu nije njegova vanjština, već nešto mnogo dublje, kvaliteta koja izvire iz njegovog unutarnjeg života i načina na koji se odnosi prema sebi i svijetu. I vjerovali ili ne, nitko nije bolje razumio tu dinamiku od švicarskog psihijatra Carla Gustava Junga, čiji uvidi u ljudsku psihu otkrivaju transformativnu praksu koja može fundamentalno promijeniti način na koji muškarac privlači žene u svoj život. Ono što ću vam danas otkriti nije još jedan površni trik ili tehnika. Ovo nije savjet koji će djelovati večeras, ali će vas ostaviti još usamljenijima za mjesec dana. Ovo je duboka istina o muškoj privlačnosti koja, kada je jednom shvaćena i primijenjena, mijenja ne samo vaše odnose sa ženama, već i vaš odnos prema samome sebi. I kladim se da većina muškaraca, čak i onih koji su pročitali desetke knjiga o privlačnosti i odnosima, nikada nije čula za ovu revolucionarnu Jungovu spoznaju. Ali prije nego što otkrijemo što je to što istinski privlačan muškarac čini prema Jungu, moramo razumjeti tko je bio ovaj izvanredni mislilac i zašto su njegove ideje toliko relevantne za modernog muškarca. Carl Gustav Jung, švicarski psihijatar i psihoanalitičar, jedan je od najutjecajnijih mislilaca 20. stoljeća. Nakon što je surađivao s Freudom i kasnije se razišao s njim zbog fundamentalnih razlika u njihovim teorijama, Jung je razvio vlastiti pristup ljudskoj psihi koji je nazvao analitička psihologija. Jung je proširio Freudovu teoriju nesvjesnog, uvodeći koncepte kao što su kolektivno nesvjesno, arhetipovi i proces individuacije, putovanje prema psihološkoj cjelovitosti kroz integraciju svjesnih i nesvjesnih aspekata sebe. Za razliku od mnogih mislilaca svog vremena, Jung je duboko vjerovao u dualnu prirodu ljudske psihe, u činjenicu da svaki muškarac u sebi nosi i ženske aspekte, ono što je nazvao anima, zrenja, a svaka žena muške aspekte, ono što je nazvao animus. I upravo u razumijevanju ovog koncepta leži tajna muške privlačnosti koju ćemo danas istražiti. Ono što Jung tvrdi da istinski privlačan muškarac radi jest sljedeće. On svjesno radi na integraciji svoje anime, svog unutarnjeg ženskog aspekta u svoju svjesnu osobnost. Zastanimo na trenutak da objasnimo što to zapravo znači, jer ovo je složen koncept koji se lako može pogrešno shvatiti. Prema Jungu, svi mi imamo u sebi psihološke kvalitete koje tradicionalno povezujemo s oba spola. Muškarac, kroz odgoj i socijalizaciju, obično razvija svoje muške kvalitete, logičnost, asertivnost, neovisnost, fokusiranost na ciljeve, dok potiskuje ili zanemaruje svoje ženske kvalitete, emocionalnu inteligenciju, intuiciju, receptivnost, povezanost. Te potisnute ženske kvalitete ne nestaju. One formiraju ono što Jung naziva anima, unutarnji ženski aspekt muškarca koji nastavlja utjecati na njegov život, često nesvjesno. Kada muškarac potiskuje svoju animu, kada negira, ignorira ili obezvređuje ove aspekte sebe, ona ne nestaje, već se manifestira kroz projekcije, komplekse i samosabotirajuća ponašanja, posebno u odnosima sa ženama.
Takav muškarac često će nesvjesno tražiti ženu koja će utjeloviti ove potisnute aspekte za njega, stvarajući nezdrave dinamike ovisnosti i projekcije u svojim romantičnim odnosima. S druge strane, muškarac koji svjesno radi na integraciji svoje anime, koji prepoznaje, prihvaća i razvija ove aspekte sebe, postiže unutarnju cjelovitost koja ga čini izvanredno privlačnim ženama. Ne zato što pokušava biti privlačan, već zato što je postigao razinu samointegracije i autentičnosti koja prirodno zrači iz njega. Ispričat ću vam priču o Ivanu, uspješnom inženjeru koji je, unatoč svojoj inteligenciji, dobroj karijeri i pristojnom izgledu, konstantno imao probleme u odnosima sa ženama. Ivan je odrastao u tradicionalnoj obitelji gdje su muške vrijednosti, stoicizam, logičko razmišljanje, kompetitivnost bile visoko cijenjene, dok su ženske kvalitete, emotivnost, intuicija, ranjivost bile smatrane slabostima. Kao rezultat, Ivan je razvio vrlo jednostranu osobnost. Bio je izvrstan u rješavanju problema, analitičkom razmišljanju i postizanju ciljeva, ali potpuno odsječen od svojih emocija, intuicije i potrebe za dubokom povezanošću. U odnosima sa ženama bio je praktičan, pouzdan i stabilna, ali emocionalno nedostupan. Žene su ga isprva smatrale privlačnim zbog njegove kompetentnosti i samopouzdanja, ali bi se ubrzo osjećale emocionalno nepovezanima i nezadovoljenima. Kroz terapijski rad inspiriran Jungovim idejama, Ivan je počeo prepoznavati koliko je jednostran bio njegov razvoj. Počeo je istraživati svoje potisnute ženske kvalitete, svoju intuiciju, emocionalnu dubinu, sposobnost za empatiju i povezanost. Nije se odrekao svojih muških snaga, svoje logičnosti, odlučnosti, neovisnosti, već im je dodao komplementarne kvalitete koje su obogatile njegovu osobnost i učinile ga cjelovitim čovjekom. I što se dogodilo? Bez ikakvih svjesnih promjena u njegovom pristupu ženama, način na koji su žene reagirale na njega dramatično se promijenio. Odjednom je imao tu neuhvatljivu kvalitetu koju mnogi nazivaju karizmom ili magnetizmom, sposobnost da privuče i zadrži žensku pažnju i interes na dubljoj razini. Ali zašto? Što je to u integraciji anime što čini muškarca tako privlačnim ženama? Postoji nekoliko ključnih razloga. Prvo, muškarac koji je integrirao svoju animu ima dublji pristup vlastitim emocijama. On nije zarobljen u stereotipnom muškom stoicizmu ili emocionalnoj tuposti. Može prepoznati, izraziti i navigirati kroz složeni svijet emocija, kako svojih, tako i partneričinih, što stvara mogućnost za istinsku intimnost umjesto površne povezanosti. Drugo, takav muškarac nije u paničnom bijegu od vlastite ranjivosti. On razumije da prava snaga ne leži u konstantnom pokazivanju neprobojne vanjštine, već u hrabrosti da bude autentičan i otvoren. Ova autentičnost je nevjerojatno privlačna ženama, koje su često umorne od muškaraca koji nose maske i igraju uloge. Treće, muškarac koji je integrirao svoju animu ima razvijenu intuiciju. On ne ovisi isključivo o logici i racionalnoj analizi, već može osjetiti situacije i ljude, uključujući i suptilne signale koje žene često šalju, a koje mnogi muškarci propuštaju. Četvrto, i možda najvažnije, takav muškarac ne traži ženu da bi kompletirao sebe. On ne projicira svoje neispunjene psihološke potrebe na potencijalnu partnericu, ne očekuje od nje da bude utjelovljenje njegove anime. Umjesto toga, on ulazi u odnos kao već cjelovita osoba, tražeći partnericu s kojom može dijeliti tu cjelovitost, a ne koja će popuniti njegove praznine. Jung je vjerovao da su naši romantični odnosi duboko oblikovani našim odnosom prema našoj animi za muškarce ili animusu za žene. Kada smo nesvjesni ovih unutarnjih aspekata, oni nas vode kroz nesvjesne projekcije
Vidimo u drugima ono što ne vidimo ili ne prihvaćamo u sebi. To stvara intenzivnu, ali često nestabilnu i neurotičnu privlačnost. S druge strane, kada svjesno radimo na integraciji ovih aspekata, naši odnosi postaju manje opterećeni projekcijama i neurozama, a više temeljeni na istinskom susretu dviju cjelovitih osoba. I upravo ta kvaliteta istinskog susreta, bez pretjerane potrebitosti ili projekcije, jest ono što žene instinktivno prepoznaju kao duboko privlačno. Razmislite o muškarcima koje žene smatraju izuzetno privlačnima, ne samo fizički, već na dubljoj razini. Često su to muškarci koji pokazuju kvalitete koje tradicionalno smatramo ženskima: empatiju, emocionalnu inteligenciju, intuiciju, sposobnost dubokog slušanja, ali bez da su izgubili svoje muške kvalitete poput odlučnosti, snage i jasnoće svrhe. Oni su integrirali svoju animu u svoju svjesnu osobnost, postigavši razinu cjelovitosti koja je rijetka i stoga izuzetno privlačna. Ali kako muškarac može praktično raditi na integraciji svoje anime? Kako može razviti ovaj aspekt sebe koji je možda potiskivao cijeli život? Jung bi predložio nekoliko ključnih praksi. Prvo, svjesno istraživanje unutarnjeg života. To može uključivati rad sa snovima. Jung je vjerovao da se anima često pojavljuje u muškim snovima kao ženska figura, kreativno izražavanje ili jednostavno praksu refleksije i introspekcije. Muškarac kojemu je nelagodno s vlastitim unutarnjim životom teško će integrirati svoju animu. Drugo, razvijanje emocionalne inteligencije. To uključuje praksu prepoznavanja, imenovanja i svjesnog doživljavanja emocija bez automatskog potiskivanja ili racionaliziranja. Za mnoge muškarce ovo je izazovno područje koje zahtijeva svjesnu praksu i možda čak i profesionalnu podršku. Treće, kultiviranje receptivnosti i slušanja. Anima predstavlja receptivni, primajući aspekt psihe, za razliku od aktivnog, prodornog, muškog principa. Praksa dubokog slušanja drugih, ali i suptilnijih glasova unutar sebe ključna je za integraciju anime. Četvrto, razvijanje odnosa s kreativnošću i ljepotom. Anima je povezana s estetskim i kreativnim aspektima života. Muškarac koji je potpuno odsječen od umjetnosti, ljepote i kreativnosti često je odsječen i od svoje anime. Peto, i možda najvažnije, svjesni rad na prepoznavanju i integraciji projekcija. Ovo uključuje pitanja poput: što me posebno privlači kod određene žene? Što me posebno iritira kod određene žene? Oba ova ekstremna emocionalna odgovora mogu biti indikacije projekcije. Vidimo u drugoj osobi aspekte nas samih koje ne prepoznajemo ili ne prihvaćamo. Ispričat ću vam još jednu priču o Marku, uspješnom poduzetniku koji je imao obrazac veza sa ženama koje su na kraju postajale dramatične i nestabilne. Marko je bio privučen emocionalno intenzivnim, kreativnim, često pomalo kaotičnim ženama, kvalitete koje su bile u oštroj suprotnosti s njegovim vlastitim organiziranim, racionalnim pristupom životu. Kroz terapiju, Marko je počeo shvaćati da ono što ga privlači ovim ženama nisu bile samo njihove kvalitete, već činjenica da su one utjelovljivale potisnute aspekte njegove vlastite psihe, njegovu kreativnost, emocionalnu dubinu, spontanost, kvalitete koje je smatrao nemuškim ili nespojivim sa svojom ulogom poduzetnika. Kako je Marko počeo prepoznavati i razvijati ove aspekte u sebi, pridružio se improvizacijskoj kazališnoj grupi, počeo pisati poeziju, dozvolio si veću emocionalnu ekspresivnost, dogodilo se nešto fascinantno. Njegov tip žene se promijenio. Više nije bio privučen dramatičnim, nestabilnim odnosima. Umjesto toga, počeo je privlačiti žene koje su bile jednako emocionalno duboke i kreativne, ali na zreliji, integriraniji način,
baš kao što je i on sam postao integriranija verzija sebe. Ova priča ilustrira ključni Jungov uvid. Ono što nas privlači drugima često su projekcije naše vlastite neintegrirane psihe. Kada integriramo te aspekte, naša privlačnost se mijenja, postaje manje neutično-kompulzivna, a više temeljena na istinskom prepoznavanju i rezonanci. Ali važno je napomenuti da integracija anime ne znači da muškarac postaje ženstven u stereotipnom smislu te riječi. Ne radi se o gubljenju muških kvaliteta, već o obogaćivanju muškosti dodatnim dimenzijama koje čine osobu cjelovitijom. Jung je vjerovao da je najdublja istinska muškost i ženskost daleko složenija i bogatija od pojednostavljenih kulturnih stereotipa. Također, integracija anime nije nešto što se događa preko noći. To je proces koji traje cijeli život s različitim fazama i izazovima. Jung je opisao nekoliko razina razvoja anime, od najosnovnije, koja se često manifestira kao projekcije na fizički atraktivne žene, do najrazvijenije, koja se manifestira kao mudrost i duboka intuitivna spoznaja. I to nas dovodi do još jednog ključnog uvida. Muškarac koji je integrirao svoju animu nije samo privlačniji ženama, on je sposobniji za dublje, značajnije i ispunjenije odnose općenito. Njegova privlačnost nije trik ili strategija da dobije ono što želi, već prirodni nusprodukt njegova unutarnjeg razvoja i cjelovitosti. Možda se sada pitate, zašto bi ovo bilo toliko privlačno ženama? Zašto bi žena bila privučena muškarcu koji je integrirao svoje ženske aspekte? Djelomično je to jer takav muškarac može istinski vidjeti ženu kakva ona jest, a ne samo kroz objektiv svojih projekcija i nesvjesnih očekivanja. On nije u odnosu prvenstveno da zadovolji svoje nesvjesne psihološke potrebe, već iz pozicije već postojeće cjelovitosti i integriteta. Također, takav muškarac razumije žensku psihologiju na dubljoj razini, ne kroz proučavanje tehnika za vođenja, već kroz razumijevanje i prihvaćanje tih istih kvaliteta u sebi. On može rezonirati s ženskim iskustvom na autentičan način, stvarajući most razumijevanja koji je rijedak i duboko cijenjen. I konačno, takav muškarac ima kapacitet za istinsku intimnost, koja nije samo seksualna, već emocionalna, psihološka i duhovna. On može biti prisutan i povezan na način koji većina muškaraca ne može, jer nisu razvili te aspekte sebe. Zanimljivo je da je Jung vjerovao kako naši romantični odnosi prolaze kroz nekoliko faza. U početku smo često privučeni osobama koje utjelovljuju naše projicirane, neintegrirane aspekte, animu za muškarce, animus za žene. Ova prva faza često je intenzivna, ali nestabilna, jer je toliko zasnovana na projekciji, a ne na istinskom susretu. Kako sazrijevamo i integriramo ove projicirane aspekte, naši odnosi postaju manje opterećeni projekcijom, a više temeljeni na istinskom susretu dvije cjelovite osobe. Magnetska privlačnost projekcije možda se smanji, ali na njeno mjesto dolazi dublja, stabilnija i ispunjenija povezanost. I to je možda najvažniji uvid od svih. Rad na integraciji anime nije samo strategija za privlačenje žena, već put prema osobnom razvoju i cjelovitosti koji, kao nusprodukt, čini muškarca sposobnim za dublje i ispunjenije odnose općenito. Za Junga, individuacija, proces psihološkog razvoja prema cjelovitosti, nije bio samo osobni projekt, već imao i interpersonalnu dimenziju. Kako postajemo cjelovitiji, naši odnosi postaju zdraviji i ispunjeniji. Kako integriramo našu sjenu i našu animus, postajemo sposobniji za istinski susret s drugima, umjesto da samo projiciramo naše nesvjesne sadržaje na njih. I tako dolazimo do paradoksa kojeg Jung tako dobro razumije. Muškarac koji radi na sebi, ne primarno da bi privukao žene, već da bi postigao vlastitu psihološku cjelovitost, često postaje magnetski privlačan ženama,
kao nusprodukt tog unutarnjeg rada. Ne zato što je naučio neku tehniku ili trik, već zato što je postigao razinu autentičnosti i integracije koja je rijetka i stoga izuzetno privlačna. Razmislite o muškarcima koje društvo smatra izuzetno karizmatičnima i privlačnima ženama. Često su to muškarci koji utjelovljuju ovu integraciju muških i ženskih kvaliteta. Oni mogu biti snažni i nježni, odlučni i suosjećajni, logični i intuitivni. Oni nisu zarobljeni u krutim stereotipima muškosti, već su razvili fleksibilniju, cjelovitiju verziju muškosti koja uključuje širok spektar ljudskih kvaliteta. Ali važno je napomenuti da ovaj rad na integraciji anime nije nešto što muškarac radi da bi dobio ženu. To nije još jedna strategija zavođenja. To je duboki unutarnji rad koji muškarac poduzima radi vlastitog razvoja i cjelovitosti. Činjenica da ovaj rad čini muškarca privlačnijim ženama jest važna, ali sekundarna motivacija. Jer, ironično, muškarac koji radi na integraciji svoje anime isključivo da bi privukao žene, vjerojatno neće u tome uspjeti. Sam pristup koristiti unutarnji rad kao sredstvo za vanjski cilj već pokazuje instrumentalno razmišljanje koje je u suprotnosti s receptivnom, intuitivnom prirodom anime. To je kao da pokušavate naučiti meditirati isključivo kako biste impresionirale svoje prijatelje. Sam pristup podriva cilj. Pravi rad na integraciji anime dolazi iz iskrene želje za samorazvojem i cjelovitošću. I upravo ta iskrenost, ta autentična predanost vlastitom unutarnjem razvoju, jest ono što čini muškarca privlačnim na razini koja nadilazi površne tehnike i strategije. I to nas dovodi do praktičnih koraka koje svaki muškarac može poduzeti da započne ovaj proces. Kultivirajte praksu samorefleksije. Odvojite vrijeme za redovitu introspekciju, bilježenje snova, vođenje dnevnika, meditacija ili bilo koja druga praksa koja vam omogućuje dublji kontakt s vašim unutarnjim životom. Radite na emocionalnoj inteligenciji. Naučite prepoznavati, imenovati i izražavati svoje emocije na zdrav način. Za mnoge muškarce, ovo je područje koje zahtijeva svjesnu praksu i možda čak i profesionalnu podršku. Razvijajte kreativne interese. Umjetnost, muzika, pisanje, ples. Bilo koji kreativni izraz može biti put prema dubljim aspektima psihe, uključujući i animu. Prakticirajte receptivnost i slušanje. Anima je povezana s receptivnom, primajućom kvalitetom svijesti. Praksa dubokog slušanja drugih, ali i suptilnijih glasova unutar sebe ključna je za integraciju anime. Istražite svoje projekcije, obratite pažnju na žene koje vas posebno privlače ili iritiraju. Što vidite u njima? Koji aspekti njih pobuđuju tako snažne reakcije u vama? Često su to projekcije vaše vlastite, neintegrirane anime. Tražite balans. Ovo nije o tome da postanete manje muški ili da se odreknete svojih prirodnih snaga. Radi se o proširivanju vaše svjesnosti da uključite širi spektar ljudskih kvaliteta, stvarajući uravnoteženiju, cjelovitiju osobnost. Zapamtite, cilj nije postati savršen ili postići nekakvo idealno stanje integracije. Jung je vjerovao da je individuacija put prema psihološkoj cjelovitosti, proces koji traje cijeli život. Svaki korak prema većoj samosvijesti i integraciji je vrijedan, čak i ako konačno odredište nikada nije potpuno dosegnuto. I možda je najvažnija lekcija od svih. Rad na integraciji anime nije samo put prema većoj privlačnosti ženama, već put prema dubljem, značajnijem i ispunjenijem životu općenito. To je put koji vodi ne samo prema boljim romantičnim odnosima, već i prema većoj kreativnosti, dubljoj mudrosti i potpunijem doživljaju života u svim njegovim dimenzijama. Kao što je Jung rekao, vaša vizija će postati jasna samo kada možete gledati u svoje srce. Tko gleda van, sanja. Tko gleda unutra, budi se.
I možda je to najdublja istina o privlačnosti. Ona ne dolazi iz usavršavanja vanjskih tehnika, već iz buđenja unutarnjeg bogatstva i cjelovitosti koja prirodno zrači i privlači druge k nama. Da zaključim, muškarac koji integrira svoju animu, svoj unutarnji ženski aspekt, u svoju svjesnu osobnost, postiže razinu psihološke cjelovitosti i autentičnosti koja ga čini prirodno privlačnim ženama. Ne zato što pokušava biti privlačan, već zato što je postigao razinu integracije i autentičnosti koja je rijetka i stoga izuzetno cijenjena. I to je možda najdublji Jungov uvid o privlačnosti. Ona nije nešto što činimo ili postižemo, već prirodni nusprodukt našeg unutarnjeg razvoja i integriteta. Kada se usudimo pogledati unutra, kada se usudimo integrirati sve aspekte našeg bića, i muške i ženske, postajemo ne samo privlačniji drugima, već i sposobniji za dublje, značajnije i ispunjenije odnose općenito. I to je transformacija koja daleko nadilazi površnost današnjih savjeta o zavođenju. To je transformacija koja vodi prema bogatije, cjelovitije verzije muškosti, koja je autentično privlačna, jer je autentično cjelovita.